Gužve u Poreznoj upravi u Zagrebu. Oko 200.000 umirovljenika dobilo je obavijest da se dođu prijaviti ako primaju mirovinu ostvarenu u inozemstvu. Sve to nije im baš najbolje sjelo. Mislim da je to zapravo maltretiranje umirovljenika. Mislim da je to besmisleno. Živimo u 21. stoljeću, a ne radimo na žgance. Do navale umirovljenika na Poreznu upravu u Zagrebu došlo je dijelom i zbog greške Porezne uprave. Naime, u službenom dopisu napisali su svim umirovljenicima koji primaju inozemne mirovine da se jave u ovu zgradu ovdje. Međutim, ispostavilo se da su to mogli obaviti u bilo kojoj od područnih ispostava. Iz Porezne poručuju da su svi umirovljenici dužni prijaviti se u registar poreznih obveznika bez obzira na to primaju li mirovinu iz primjerice Njemačke s kojom Hrvatska ima dogovor o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja. U stranci umirovljenika čak su dobili i anonimnu kaznenu prijavu protiv ravnateljice Porezne uprave Jasne Kropf. To je tako revoltiralo jedan broj umirovljenika da su zbog nepotrebnog troška Porezne uprave i pozivanja 100.000 ljudi podnijeli kaznenu prijavu. Kako će to završiti, vidjet ćemo. Prema podacima Porezne uprave, 42.311 poreznih obveznika ostvaruje mirovinu u inozemstvu, no ti podaci nisu potpuni i upravo zbog toga Porezna moli sve koji to još nisu da se prijave u registar. Porez će morati platiti jedino ako se ustanovi da su zarađivali u državi s kojom Hrvatska nema dogovor o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja. Nije namjera da se nekoga, da ne kažem, plaši i ne znam što radi, nego da pače da budemo na tragu i direktive i zakona. Svim umirovljenicima koji se u roku od 8 dana od primitka obavijesti ne jave u Poreznu upravu, prijeti novčana kazna u iznosu od 2 do 50.000 kuna.